Zahvaljujem gospodine predsjedniče, ja se nadam da ću vas i ja motivirati, inspirirati na neki stih hladnog piva kad završim svoju raspravu. Dakle, RH je prilikom pristupanja EU formirala dvije nove institucije, jedna je Povjerenstvo za sukob interesa, a druga je povjerenik za informiranje. Kako bi se povećala transparentnost rada državnih tijela i kao jedna antikorupcijska mjera. Povjerenstvo za sukob interesa, danas ćemo raspravljati o zakonu, uputilo je Državnom odvjetništvu prijedlog da podnese zahtjev za zaštitu zakonitosti Vrhovnom sudu zbog odluke Visokog upravnog suda o članku 6. načelima djelovanja. Državno odvjetništvo to nije napravilo. To je njihova procjena. Samo bilježimo da je stalo nasuprot Povjerenstvu za odlučivanje o sukobu interesa, a u korist političara, a u ovom slučaju najviše u korist Vlade. U drugom slučaju, povjerenik za informiranje donio je odluku po kojem su tajni krediti HBOR-a javni, da se ta informacija treba objaviti. Na to se uprava HBOR-a žalila i Visoki upravni sud je potvrdio odluku povjerenika i tajni ugovori su trebali postati javni. Na to je uprava HBOR-a uputila Državnom odvjetništvu zahtjev za zaštitu zakonitosti. Ovog puta je Državno odvjetništvo ponovo stalo protiv institucije koja se bori protiv korupcije, dakle protiv povjerenika, i uputila je Vrhovnom sudu zahtjev za reviziju takve odluke. Međutim, Vrhovni sud je ovaj put stao na stranu povjerenika za informiranje protiv HBOR-a i protiv DORH-a, a za građane i za povjerenika za informiranje, i donio presudu o tome da se to treba objaviti. I da je na tome ostalo, sve bi bilo u redu. No međutim, Državno odvjetništvo ustrajno i trajno podnosi zahtjeve za zaštitu zakonitosti. Bez obzira što je Vrhovni sud već presudio u istom slučaju. Kada bi to neka njihova suprotna strana u sudnici radila, oni bi vjerovatno protestirali zbog opstrukcije, opstruiranja suda. No međutim, ovdje Državno odvjetništvo, dakle uporno ide u bitke za koje zna da će izgubiti jer je sud to već presudio. Osim što troše novce hrvatskih poreznih obveznika, osim što ne rade svoj posao, nego iz potpuno nepoznatog ili možda poznatog razloga sudjeluju u udruženom zločinačkom pothvatu sa upravom HBOR-a u opstrukciji pravosuđa i opstrukciji transparentnosti, onda nam je potpuno jasno kako je moguće da se događaju propusti kao što je to bilo recimo u slučaju Žalac. Zato što ne rade svoj posao, a kada ga i rade, rade ga krivo. Poštovane dame i gospodo, Državno odvjetništvo ima dva odjela. Jedan je građanski, a drugi je kazneni. Ovo što radi građanski odjel zaslužuje pažnju kaznenog odjela. Da ovi s druge strane hodnika pogledaju zašto to oni rade, a ovo što se događa sa 16 zahtjeva za reviziju, iako je sud već presudio, protiv građana, protiv povjerenika za informiranje i protiv antikorupcijskih institucija, što je već obrazac rada Državnog odvjetništva, zahtjeva jedan skroman politički poziv. Ako smo radi slučaja Žalac pozvali državnu odvjetnicu da podnese ostavku, onda je radi slučaja HBOR možemo samo pozvati da sama sebe uhapsi. Zahvaljujem.